katastrofalno poslovanje Zagrebačkog holdinga u 2021. godini. Naime, početkom ovog mjeseca gospodin Tomašević i predsjednik uprave Zagrebačkog holdinga održali su tiskovnu konferenciju na kojoj su, mogu to i reći, slavodobitno rekli kako je gubitak Zagrebačkog holdinga za 2021. godinu 587 milijuna kuna. Kada pogledate poslovanje grupe Zagrebački holding za prvih šest mjeseci 2021. godine, onda u financijskim izvještajima možete vidjeti kako je gubitak bio 60 milijuna kuna. A oni su slavodobitno rekli da je 2021. godina završila sa 587 milijuna kuna gubitka. Prema tome, brojke ne lažu. Platforma Možemo i njihovi ljudi odgovorni su za više od pola milijarde kuna gubitka grupe Zagrebački holding u 2021. godini. Sigurno se pitate zašto je takav rezultat. Kada pogledate tu tiskovnu konferenciju koju su održali, kao što sam rekao, gospodin Tomašević, predsjednik uprave holdinga, na toj tiskovnoj konferenciji mogli ste vidjeti kako se predsjednik uprave holdinga borio s osnovnim ekonomskim pojmovima, i to čitajući osnovne ekonomske pojmove s papira, poput dobiti prije kamata, poreza i amortizacije, tada je gospodin najavio da će u 2022. godini holding ostvariti, pazite, i dobit i profit, a dobit i profit su iste računovodstvene kategorije, a gospodin Tomašević se na istoj press konferenciji borio s osnovnim računskim operacijama poput zbrajanja, kad je konstatirao kako 1,3 milijarde kuna duga plus 2,3 milijarde kuna duga iznosi 3,8 milijardi kuna duga. Kada pogledate taj zabrinjavajući istup obojice, postavlja se pitanje u čemu je problem. Veliki problem, na to se osvrnuo i gospodin Herman, je problem kadroviranja u našem gradu. Naime, svi oni koji preuzimaju čelne pozicije, a i druga mjesta u sustavu grada Zagreba i Zagrebačkog holdinga, moraju proći trokut zapošljavanja Juričan Benčić Tomašević, gdje po samoj izjavi gospodina Tomaševića, on kada kao fol se zadovolje nekakve stručne reference, a vidjeli smo kako izgleda njihova struka u nastupima, a i u rezultatu poslovanja holdinga, onda i se ispituje program platforme Možemo. Pa što je to? Znači, važno je poznavanje programa platforme Možemo, važna je stranačka iskaznica SDP-a, a to što netko ne zna osnovne ekonomske pojmove, to je u potpunosti zanemarivo. Pa, ne može to tako. Ono što ovaj grad treba je znanje, ovaj grad treba struku, ovaj grad treba ljude koji će raditi na dobrobit svih naših sugrađana. U proračunu za 2022. planiran je višak od 300 milijuna kuna koji je kreiran preko 6000 ljudskih sudbina, i to korisnika mjere roditelja odgojitelja.